Bum! Pozdrav prijatelji i dobrodošli u novi video. Pravit ćemo sad malo jedan novi format gdje ću vam ja pokazati moju rutinu treninga i malo pričati, malo nešto to objasniti zašto, kako to radim. Danas vam pokazujem svoju six pack rutinu, znači za trbušnjake, kako ih ja treniram. Pa krenim odmah sa prvom vježbom, a to je za mene uvijek na mašini da malo zagrijem prvo trbušne mišiće. Znači, vi pratite za tu moj klip gdje ja treniram, ja ću malo samo tu popričati šta ja točno radim i zašto tako radim. Krenemo sa prvom vježbom, eto to je to na mašini što radim. Znači, ta vježba trenira cijeli dio trbuha, znači gornji, donji. Uzmem tu malo manju kilažu, kao što kažem, to je za mene zagrijavanje, znači uzmem malo manju kilažu, radim koliko mogu ponavljanja, znači tu po dvije serije, koliko mogu, znači do otkaza mišića. Ovdje je vrlo bitno da držite položaj mirno, da ide da glava gleda prema dole i da jednostavno čvrsto i mirno držite položaj. Znači nemojte previše malo mahati, nemojte da vam leđa iskoče van, nego ih stisnite od tu stolicu da lijepo možete sa trbuhom tu vježbu praviti. Vježba je vrlo efektivna i kao što kažem, radim tu po dvije serije koliko mogu. Onda krećem već drugu vježbu, malo teža vježba, znači tu dižem noge. Kao što vidite već ovdje, idem gore. Znači, ova je vježba jako, jako teška, znači tu trebate stvarno imati, kako bih rekao, već neku bazu, basics, što se tiče core mišića. Znači, kod te vježbe morate paziti kao prvo mirno ste, znači na šipci, da ne previše mašite vamo. I idite gore kontrolirano, polako i radimo tu, ajmo reći, 8 do 10 ponavljanja, 3 serije. Znači, ta vježba stvarno jako, jako dobra. Isto za cijeli dio, za ovaj tu prednji dio trbušnih mišića. Ja uvijek osjetim kako me ono peče, kako bi se reklo, znači stvarno je super vježba. Malo je teža, znači nije za početnike, ali ako si početnik, ako ne mreš da izvodiš tako sa nogama, onda skupi noge i idi gore, znači sa koljenima. Znači onda može 100% uspjeti, a isto jako, jako efektivna. Ako želiš malo pogoditi strane mišiće, onda samo sa strane diži. Znači ideš sa koljenima gore, ali sa strane. I pogađaš ove tu sa strane, so called foul cut, to cure vole. Jako, jako efektivna vježba. I krenimo sad kod moje treće vježbe. Ta je sad vježba slična kao ta druga, ali je još malo teža, jer kao što vidimo ovdje stavljam dodatnu kilažu, to su otprilike 8 kila, znači bitno je kod trbušti raditi isto sa kilažom da bi narasli, jer ako ide samo na to da imaš više ponavljanja, malu kilažu, neće baš narasti. Znači idemo tijek da imamo isto kao i kod treninga druge mišićne grupe, sa kilažom, jer želimo da ga pogodimo da raste mišić. I tu radim isto onda, znači koliko mogu ponavljanja, do otkaza mišića, onda spustim tu kilažu, tu pučicu i još idem koliko mogu. Znači to je baš ono izludujući ta vježba, stvarno ti ono zadnji dah oduzme, ali super, idemo isto po tri serije. I onda pred kraj, jedna malo kompleksna vježba, tako reći, znači kao što vidite tu, Nemanja gore meni dobacija loptu, to je, kako se kaže na naš jezik, medicine ball. Ima otprilike, koliko ima, 12 kila otprilike ima. Znači, on meni to dobaci, ja je držim, spustim se i idem opet gore. I tu sad imate mobilnost i tijela, trenirate cijeli trbuh, cijeli dio trbuha. Malo ruke, poštite za ruka, znači malo ramena imate tu isto. I vježba je stvarno jako, jako dobra i dosta naporna vježba. Tu isto radim onda po 3 serije, po 10 do 12 ponavljanja. I sad još pred kraj jedan mali, kako bi se reklo, posing, da vidite gdje točno ja trenutno stojim. Znači, otprilike imam 85 kila, znači nisam više toliko debel kao što sam bio prije, malo sam smršavio, ali sam malo dosta izdefkao, jednostavno želim da se malo opet vidi moj trbuh, jer se sjećam tih vremena kad sam imao malo veću masu, 88 kila, ali sam bio samo ono debeljuca, kako bi se reklo, pajcek. Ovako već malo bolje to izgleda, ali
Sad pratim isto kao Nemanja Lean Bulk i želim malo da se udebljam, kako bi rekao, mišićne masi. I onda kasnije, naravno, mala kratka defka, vidjet ćemo, trenutno sam eto kod 85 kila, ali baš još previše gore ne želim ići, nastavno radim to prevencijno zbog zdravlja, a ne da bi bio što veći, tako da. Što da kažem, prijatelji, to je moj trening za trbušne. Ako vam se ovaj video sviđa, ako vam se svidio video, stavite jedan komentar koje vježbe vi za trbušne mišiće radite, jedan like i jedan sub na kanal Balkan Fit i mi se vidimo uskoro uz novi trening. Veliki pozdrav, Tomislav Zovko, Balkan Fit. Boom!